Dva više su mnogo, a ti Zlato Čelaviš. Živija. Živjela i ti Čelaviš, draga moja. Dođe ovamo, daj mami veliku slasnu pusu. Nećete poljubiti, gdje su ti ljudi? Zadržali su se s tatom. Zašto ti mene ne želiš poljubiti, ha? Pa ako te poljubim, uzbudit ću se, izgubit ću glavu. I onda ću te silom uzeti ovdje na podu dnevne sobe, a doći će onda naši gosti. I zamisli što bi tvoj tatica ne to rekao. Šalite se, ulazite, bacajte stvari, bilo gdje. Bilo gdje, po namještaju, po podu, bilo gdje, to ovdje nije važno. Rekao sam ti da nismo trebali dolaziti. Ostačimo. Marta ima pogano jeziče. Izvolite, sjedite. Ja sam bio pročelnik katedre za povijest tijekom 4 godine za vrijeme rata, ali samo zato što su svi bili odsutni. A onda su se svi vratili. Niko naime nije poginuo. Je li to zapanjujuće? Jedan jedini čovjek iz ovog mjesta nije platio glavom. Nevjerojatno! Marta ne zna. Vi nećete reći. Ja ću reći kad zato dođe vrijeme. Svi ste ludi. No da, tu se sklanjamo kad stvarnost postane preteška za naša nježna pleća. Opusti se, prepusti se. Nisi niti ništa bolji od drugih. O, da, jesam. Svakako si katastrofalan na nekim poljima. Jesi li morao? Jesam. Jesi li morao? Jesam. Ne znam.